Splitsko gradsko kazalište mladih premijerno izvelo predstavu Dica, redatelja Darija Harjačeka i dramaturginje Katarine Pejović. Priču koju priča 12 likova, tinejdžera i odraslih, međusobno povezanih obiteljskim, prijateljskim i ljubavnim odnosima, govori o jednom naizgled običnom vikendu tijekom kojeg se zbilo niz dramatičnih događaja. Dakle, mi smo kroz protekla dva mjeseca u izravnom kontaktu zapravo sa srednjoškolcima i glumcima kazališta mladih stvorili zapravo nekako osnovu materijala od kojeg smo gradili predstavu. Napokon smatram da zaista imamo predstavu nakon dugo vremena, još možda od Gorana Golovka, koja se bavi stvarno temama i tematikom koja je isključivo vezana za mlade i njihove probleme. A smatram da se o tome malo priča, a oni su tim nekim svojim godinama kad zapravo ne mogu ni jasno, svjesno do kraja ni iskazati sve što ih muči. Bile su to vijesti iz kulture. Lijep vam pozdrav, poštovani gledatelji.